cilj je da sa porastom BDP-a, porastom inflacije, mi u 4 godine dođemo do tog iznosa. Dakle, ukupan učinak povrh redovitog usklađenja u 4. godini je 2% BDP-a. U 1. godini, i sada ovo moramo uzeti sa rezervom. Zašto? Zato što nije isto hoće li to biti 1. mjesec 24., 6. mjesec ili 12. Hoće li to biti 25. To ovisi o varijablama kao što je recimo inflacija. Jučer smo saznali da ona u Hrvatskoj se diže na 8,5%. Ali jedan okvirni iznos u 1. godini sa najvećim povećanjem je oko 750 milijuna eura. Samo relacija razlika. U prvih pet mjeseci, prihodi proračuna, kao što je rekao Branko, rasli su 20%. Ali da stavimo to u relaciju, rashodi su rasli 10%. Dvostruko brže rastu prihodi nego rashodi. Samo u prvih 5 mjeseci višak u proračunu je 200 milijuna eura. I tu onda dolazimo do toga. Politička odluka gdje će taj novac ići. Mi smatramo da je potrebno donijeti političku odluku da gro tog novca u ovom trenutku ide u mirovine. A onda, ako pogledate jučer objavljene podatke o porastu ili padu prometa u industriji, primijetit ćete da su dvije najlošije stavke. Jedan, promet trajnih proizvoda široke potrošnje, koji je rastao ispod 1%, a drugi je promet netrajnih proizvoda široke potrošnje, hrane, koji je pao za 0,5%. Zašto? Jer ljudi u Hrvatskoj si masu toga ne mogu priuštiti. Ova mjera će imati i jak učinak na hrvatski bruto društveni proizvod. Trgovci dižu marže. Šta si napravio? Ništa. Prvoga listopada su umirovljenici najavili svoj prosvjed. Hoćete vi kao SDP podržati taj prosvjed i mislite li... Legitiman prosvjed uvijek podržavamo, tako i ovaj. Kad govorite o tom porezu na ekstra profit ili ekstra porezu, imate li nešto konkretnije? Ko su dakle ti profiteri? Pogledati i reagirati na to da banke temeljem pisanja referentne kamatne stope od ECB-a, Europske centralne banke, će od HNB-a dobiti uplatu otprilike 460 milijuna eura u ovoj godini. Ni kruh jeli, ni kruh mirisali, na rezerve koje drže kod HNB-a dobit će kamatu od 3,75 u ovom trenutku i oko 460 milijuna eura, koje su inače po zakonu o HNB-u minimalno 80% trebale završiti u državnom proračunu i sasvim dovoljno da u ovom trenutku dignemo mirovine za 10%. Dobro, što se tu da učiniti? Sami ste rekli, šta se da Europska centralna banka, mi smo u Eurozoni od 1.1. donose odluku. Što država konkretno može učiniti kad je riječ o bankama? Pa nama je to sasvim jasno, jasan odgovor, oporezivati ne radi uzimanja novca, da se razumije da se krivo ne shvatimo. Ja sam htio malo drugi biti da to što oni love u mutnom, da to treba država uzeti i preraspodijeliti u skladu sa prije svega socijalnim kriterijima, a meni su umirovljenici.